A jedni od najbrojnijih davalaca krvi svakako jesu i motociklisti. O njima govorimo u narednim minutima. Iako je za mnoge sezona pri kraju, motociklisti baš uživaju u ovogodišnjem miholjskom letu. Ipak, jesen donosi drugačije uslove za vožnju, pa treba biti dodatno oprezan. Vozači motora su i dalje najugroženiji učesnici u saobraćaju. Šansa da budu povređeni je čak 45 puta veća nego za vozača automobila. Od početka godine do septembra stradalo ih je 39. Zašto i koliko važna obuka razgovaramo ovoga jutra sa doktorom Vladimirom Jeftićem, predsjednikom Asocijacije za bezbednost motociklista. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i hvala što nas 15 godina već podržavate u borbi za smanjenje broja stradalih motociklista. Evo, najvi smo rekli u ovoj sezoni 39 poginulih motociklista. Koliko je bilo povređenih i kako poredimo podatke sa prošlom godinom? Negde malo manje od 1100 povređenih, pričamo do 9. meseca ove godine. Postoje neka poboljšanja u odnosu na proteklu godinu, ali da vam kažem, i jedan izgubljeni život je mnogo. Ono o čemu često govorimo kada su u pitanju motociklisti je taj rizik. Dakle, on je i do 15 puta veći po pređenom kilometru. Ono što je važno, u mesecu oktobru imamo jako lepo vreme, međutim ja sam došao motociklom jutros i već to nisu, da kažem, dobri uslovi asfalta, vremenski uslovi što se tiče izbora opreme, tako da savjet svih kolegama motociklistima da jednostavno paze u ovom periodu, posebno zbog dužine tog zaustavnog puta, kočenja o kome često pričam. Šta nije dobro kad kažete nama laicima koji ne vozimo motor, a gledaju naravno svi oni i vaše kolege, tako da kažemo po motoru, ili oni koji ne voze motor? Na šta treba da se obrati pažnje? Šta je drugačije? Pa, da kažem, koncept je drugačiji apsolutno od vožnje automobila. Vi sedite u automobilu, imate i zaštitni pojas i karoseriju, imate i grejanje sada da uključite u automobilu. Na motociklu svega toga nema. Ali kada je reč o putu i o vidljivosti? Kada je reč o vidljivosti, skoro 60% nezgoda nam se dešava između vozača automobila i vozača motocikla i vrlo često je propust uočljivosti, odnosno pravovremene uočljivosti motocikliste. Velika je gužva u gradu, vozači automobila vrlo često ne daju pokazivač pravca, ne gledaju svi ogledala i tada nastaju te opasne iznenadne situacije po motocikliste. Da vam kažem, kada se desi nezgoda, nakon toga, ja sam ove sezone bio više desetina puta u urgentnom centru zbog posla veštačenja saobraćajnih nezgoda. Kada se sve desi, kasno je više ko je kriv, šta je bilo. Dakle, suština je prevencija. Moramo paziti jedni na druge. Srbija je ove i prošle godine imali smo, ne znam, 22.000 umrlih od malignih bolesti, srčanih i tako dalje. Saobraćajne nezgode takođe odnose puno života u Srbiji. Mi nismo mnogoljudna nacija i moramo jednostavno čuvati jedne druge. Zato dajte pokazivač pravca, nemojte da vas mrzi. Mi nismo vidoviti, ne znamo u kom smeru idete. Nemojte koristiti mobilni telefon tokom vožnje. Dakle, to vama izgleda onako kao neki mali prekršaj. Vi da pogledate u mobilni telefon u automobilu treba vam najmanje 3 sekunde. Za te 3 sekunde pri brzini od 50 km na čas prešli ste gotovo 45 metara. Iza vas je možda motociklista, napravit ćete neki pokret koji nije dobar, nagla promjena brzine i pravca, mi smo već na kolovozu. Ukoliko nema dovoljno zaštitne opreme, ukoliko padnete u suprotnu saobraćajnu traku, i to smo viđali ove sezone, zamislite vaš život da posle toga razmišljate da ste nekom oduzeli život, da je neko invalid zbog vas, zbog, jel te, vrlo važne SMS poruke. I 3 sekunde. To je apel i upozorenje za sve one vozače automobila. Šta je apel i šta je upozorenje za motocikliste? Prva stvar, uvek krećemo posebno zbog početnika, zaštitna oprema. Dakle, u ovom periodu posebno jako uočljivu zaštitnu opremu koriste. Stavite svetloodborni prsluk. Dakle, uočljivost je nešto što je važno. Izaberite pravilnu poziciju u okviru saobraćajne trake. E sad, ono što je specifikum meseca oktobra u našoj struci je to da su već gume pri kraju, sezona se završava, lepo je vreme, da kažem, svi kočioni sistemi, pločice na motociklu i tako dalje, sve pri kraju. Obratite pažnju, nemojte da ostavljate to ako je za zamenu za iduću sezonu, a sada da koristite ovo lepo vreme svaki minut da biste se vozili. Tehnička ispravnost motocikla uvek mora biti na odgovarajućem nivou. Malo pre kada ste ušli rekli ste da se po ovakvom vremenu slabije i vidi, ali da je asfalt drugačiji. Šta je drugačije i šta se menja kad je reč o motociklistima? Pa pre svega temperatura asfalta, odnosno smesa gume i tako dalje. Motociklisti jako dobro uglavnom znaju o čemu je reč, posebno kod tih forsiranih kočenja. Dakle, kada morate naglo da kočite u opasnoj iznenadnoj situaciji za koju imate maksimalno 3 sekunde sekunde da je rešite, može se desiti da u tom momentu dođe do proklizavanja motocikla. Da, apel na upravljače puta. Imamo jako veliki broj deonica gde nemamo zaštitne ograde za motocikliste. Vama negde nauka kaže da skoro 60% padova motocikliste u ogradu dolazi do serijskih povreda rebara. To je jednostavno najbolnija povreda koju možete da imate ako učestvujete u nezgodi. Dakle, dajte da počnemo da postavljamo te zaštitne ograde. Nismo spremni, da kažem, i s ove stručne i naučne strane da damo i savet i tako dalje kako to treba raditi. Mislim, to su motorcycle safety zone, se već 10-15 godina rade u svetu. To smo već odavno trebali da prevaziđemo. Kada, pošto već rekli ste, 15 godina jeste tu i 15 godina i mi sarađujemo, vi zajedno i sa Agencijom za bezbednost saobraćaja u gradovima Srbije realizujete i treninge bezbedne vožnje za motocikliste i mopediste. Kakvi su efekti do sada? Asocijacija za bezbednost motocikliste, mi već nekoliko godina radimo treninge, obuka jeste jedan od ključnih faktora. Dakle, sama obuka za A kategoriju, bilo da je A1, A2, AM kategorija, čini mi se da ne daje u potpunosti ono iskustvo i ona znanja koja su vam potrebna da biste vi reagovali u nekoj opasnoj situaciji. Iz tog razloga mi radimo treninge bezbedne vožnje kako bi ljudima jednostavno objasnili. Ključno je pitanje, imate 3 sekunde da rešite nešto i mi tražimo koje su procedure. Ljudi kreću da nagađaju procedure. Nemate dovoljno vremena i prostora za to. Dakle, morate uložiti u svoje znanje, uložiti u svoju zaštitnu opremu. Ljudi me često pitaju zašto dolazimo, ovo je najviši nivo opreme. Sad sam htjela da vas pitam šta je vaša oprema ta. Dakle, to jeste najviši nivo opreme. Najviši nivo opreme i ova oprema, da vam kažem, i košta, ali pitanje je koliko košta i život. Kaciga jeste jedini zakonski obavezan deo na što se tiče zaštitne opreme na motociklu. Ali kada padnete, glava jeste najugroženiji, ali nije najpovređeniji deo tela. Dakle, povredit ćete noge, ruke. Pa meni ne treba jakna, ne treba mi čizme, ne treba mi rukavice. Ok, da li više volite ruku ili nogu, izaberite sami. Dakle, suština je, neće meni da se desi. 70% nezgoda se desi u gradu. Kažu, u gradu mi ne treba oprema. Pa baš vam tada treba zaštitna oprema. Vi sada već za recimo 150 € možete da kupite 200 kompletnu opremu za motocikl. To ranije nije moglo. Koja je homologovana i koja je... Sada, naravno, ko može sebi da priušti viši nivo opreme, svakako je značajno. Viđamo sve u poslednje vreme i mlađe motocikliste koji vole da se pohvale svojim motorom, ali i vole da pokažu tu vožnju na zadnjem točku. Ta vrsta vožnje je nešto definitivno što je najrizičnije u našem svetu. Dakle, suština je takav vid vožnje, mi često to pričamo, i do 300 puta imate veći rizik da poginete. Postupnost. Veliki broj nezgoda imamo sa sport motociklima. Dakle, u Srbiji jako veliki broj registrovanih sportskih motocikla. Dakle, postupnost. Kao prvi motocikl nemojte birati nešto od 600.000 kubika, mislim, to godinama pričamo već, nego izaberite nešto definitivno čime možete da upravljate. I kako vaše znanje bude raslo, tako i birajte sebi prikladan motocikl. Znači, prvo idite u vrtić, pa onda završite fakultet. Pa kao i svuda, vam kažem, procedure. Mislim, ništa mi novo nismo izmislili. Jednostavno, čovjek mora da bude svestan samo na kom je nivou znanja. Motocikla svi shvataju olako. Ja mogu ovde sada da baratam sa puno cifara, ali da kažemo ljudima ono što jeste suština motocikla, nemojte da shvatate olako. Svi negde misle da mogu da kupim, imam sada novac ili sada imam vreme, deca su odrasla, sad je vreme za motocikl. I onda odu kupe motocikl, pritom nemaju nikakav trening, nemaju nikakvu obuku. Verujte, nije pitanje da li, nego kada će se desiti nešto iz čega nećete moći da izađete. Kao kada biste dali nekome da svira gitaru, svi smo videli da to jako jednostavno izgleda kada gledamo, međutim probajte, ne ide baš tako. Ja mislim da smo dovoljno rekli za sve one koji žele da sednu na motocikl ili koji to do sad nisu radili, žele da ga kupe. Ovi podaci jesu upozoravajući i mi jesmo tu da i mi naravno apelujemo na sve one koji voze i putničke automobile, ali i vaše kolege na motociklima, kako da se ponašaju u saobraćaju. Hvala vam puno. Sve veći broj motocikala i mi se zalažemo da ih bude sve više. I samo bih kratko pomenuo akciju. Imali smo Moto Media Dan koji smo organizovali sa BMW Motor od Srbija i sa karting centrom Ada Huja, gde nam je došao jako veliki broj novinara i gde smo podržali globalnu strategiju za smanjenje broja stradalih motociklista i Srbija se priključila tome. Znači, Srbija sad je od toga. Hvala. Hvala vam.